Ivo Josipović, Vesna Pusić, Milan Bandić i Nadan Vidošević imaju najbolji imidž. Pokazalo je to istraživanje provedeno među 800 hrvatskih građana i među stručnjacima za odnose s javnošću. Najbolju ocjenu, 3,14, dobio je Josipović. Kakav bi to trebao biti predsjednik i ko odgovara tom profilu, ja vam nemam što reći. Opet smo krenuli. Hebrang je dobio 2 iz imidža, ali tvrdi, takvu sliku stvaraju mediji koji su većinom lijevo orijentirani. Dobro, ali gospodin Vidošević... Slažem se gospodina Josipovića, medija, mene birača. Ja sam super zadovoljan što znači da imam više, 3 put više od predsjednika Mesića kad je on stara. Pa je primijenio prokušani recept. Ispričao je vic. I Josipović je izvukao iz rukava jedan. A Vidošević se raspričao o ekonomiji. Predsjednik države mora biti dovoljno svima jasno. Onaj koji može da garantirati ekonomske slučke za bilo zemlje. Mislim, to zaista nije opravdano držati predavanje o tome šta bi se sve gospodarski moglo i trebalo napraviti, a 10 godina vodite instituciju koja je za to između ostalog zadužena. A stručnjaci zaduženi za odnose s javnošću slažu se u jednome. Važna je ideja koju samo treba znati prodati. Pravi kandidat mora u podne u ponoći biti u kontaktu sa svojim savjetnicima za komuniciranje i zajednički trebaju kreirati poruke koje izlaze van. Ne smiju lagati. Znači, bilo da se pita o imovini, bilo kakvim bračnim statusima ili nešto, bilo što, mora izaći time i priznat. Uvijek je bolje priznat. I ono što kažu, bolje da vam se sav drek istrese u jednom komadu odmah, nego da se to razvlači danima. Svi su priznali da će u iduća 3 mjeseca poraditi na imidžu, ali ne pod svaku cijenu. Neću ići doma se presvlačiti. Ja sam se opredijelio ponajprije da budem ono što jesam. A kako će se opredijeliti Milan Bandić, tomu pitanje ipak visi nad glavom i ne samo njemu. Jer i prema istraživanju o imidžu kandidata, Bandić puše za vratom i njemu i Vesni Pusić, a ima bolji imidž od Vidoševića. Hoću, neću marketing za sada, čini se, dobro prolazi kod hrvatskih građana.